svrhe sinoćnje oružane pljačke banke u Novom Zagrebu. Maskirani i naoružani razbojnici odnijeli su 50.000 kuna. U bijegu su uputali na policiju, no kako su skrenuli u slijepu ulicu, morali su dignuti. Jutro me probudila pucnjava na cesti. Još nisam ni na prozor stigo, već prenose vijesti da su dvije ženske osobe tokom pljačke stradale od dvojice što htjeli su doći do lake zarade, pa su stavili čarape na glavu. Šetali u banku i pištolju belili za štitaru ulice, a odvidno uplašene djelatnice su zatražili da im isplati sve novčanice ke su posjedovali iza pulta i u sefu. Ali je djelatnica počela prodavat neku štegu kako nemaju para, a oni rekli da stara ili ćeš nam dati lovu ili ćeš morat ić kod subara. Kada ti razbimo zube šakom kroz lažljive čube, a ona rekla im je da se isto krena izgube. Tu su pukli, zgrabili je svukli, počela je vrištata, oni su joj se derali u mokni. Tu je nastala ta frka cijela jer se našla druga djevojka koja pomoć joj htjela, pa je skočila pljačkašu za vrat i počela udarat po njemu šakama i nikako stat. A ovaj drugi umjesto da je zgrabio ženu je upucao i nju i kolegicu njenu. Uspaničeno su pobrali neku siću sa stola i pobjegli van kroz vrata sobe patnje i bola. Jutros me probudila pucnjava na cesti. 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 Jutros me probudio. Sve je bilo gotovo u nekoliko minuta. Šalter po šalter, maskirani naoružani dvojac sinoć je uzimao novac gdje god je stigao. Uz prijetnju pištoljem zaštitara su natjerali da legne na pod, a djelatnika banke da pokaže gdje se još skriva novac. S pljenom od 50.000 kuna pobjegli su golfom. No plan im je propao jer ih je uočila prolaznica i prijavila policiji. Slijedi nastavak priče, rulja po cesti viče zbog fantomki na glavi dvojica koji se ističe dok bježi po gradu sa utokama u ruci u smjeru suprotnom onom iz kojeg se čuju zvuci rotirki. Ali nemaju pobić kuda, za dvije minute drugih će cijevi biti posvuda i oni to znaju, zato bježati prestaju. Odluka je pala, vrijeme je da se obračunaju i sa snagama zakona nema im druge, tako da bježe u prvu ulicu da bi došli do zakona. Ali evo muljaka i propade cijela šljaka, diži ruke gore, sve je gotovo na brzak. Vidiš dečke kako ulaze u maricu i staricu kaj je muriju zvala da otpelja ih u stanicu. A prolaznici spunjeni oči pune straha promatraju prizor kaj ih ostavlja bez daha. Patriola, hitna kola i papir što zove šlova, u suradnji s krimosima proglašava judan vola. Za sve one što gledaju lica svojih vršnjaka u osmrtnicama na stranicama večernjaka. Jutros me probudila pucnjava na cesti. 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 Jutros me probudio. Uz nedovoljnu zaštitu banaka i zaštitara promijenio se i profil razbojnika. Tako banke više ne pljačkaju, samo profesionalci. Početkom mjeseca u rješavanje životnih problema krenule su i sredovječne gospođe. Uzeti plastični pištolj kupljen u kineskom dućanu, biti pritom žena s 50 do 60 godina, uletiti u banku i cijelu akciju obaviti za 3 minute. Stručnjaci za to imaju objašnjenje.